Pa evo, mislim da je slučaj Line Budak, zahvaljujući njenoj hrabrosti i spremnosti da ga javno izloži i zahvaljujući upornosti zapravo pučke pravobraniteljice da taj slučaj istraži, zapravo jako transparentno pokazao koje sve uvriježene prakse, probleme, slabe točke i općenito koliko je nefunkcionalan hrvatski zdravstveni sustav. Dakle, od toga da nemamo prevenciju, preko toga da imamo prekasnu detekciju, preko toga da imamo devastiranu primarnu zdravstvenu zaštitu, preko toga ko nam upravlja bolnicama, znamo da je to u gotovo 80% slučajeva su HDZ-ovci, preko lista čekanja koje se stvaraju, preko sukoba interesa između privatnog i javnog zdravstva, preko gubitka zdravstvenog kadra, došli smo do toga da nemamo niti algoritama, niti nekakvih postupnika kako se šta u kojoj situaciji radi, a kada se oni koji koriste taj zdravstveni sustav i koji ga na koncu konca svojim plaćama i svojim doprinosima održavaju, požale, onda ti koji su se požalili, pogotovo javno, budu na neki način stigmatizirani i njima se kaže da nisu u pravu, umjesto da se sustav sam zapita kako to može popraviti. Dakle, njih se zapravo javno obeshrabruje i njih i sve druge koji bi možda krenuli njihovim stopama, da to nastave raditi. Ja mislim da slučaj Line Budak je, on je ekstreman individualno, dakle on je zaista toliko je pogrešaka napravljeno u njenom slučaju da je on ekstreman, ali partikularne pogreške koje su kod Line Budak dovele do toga da 7 mjeseci nije bila svjesna da ima uznapredovali karcinom, te partikularne pogreške su svakodnevne. Ja sam sigurna da ni u ovoj prostoriji nema osobe koja nije doživjela tu vrstu prikraćenosti od hrvatskog zdravstvenog sustava. Da recimo treba pretragu napraviti u roku od 2 mjeseca, a lista čekanja je godinu i nešto dana, da ne može doći do svog liječnika, da ne dobiva jasne upute i tako dalje. I ono što mislim da je važno tu za reći, kad gledate šta se događa samo u području onkologije, to je slučaj Line Budak, kad vidite kako se jačaju privatne zdravstvene ustanove, kako radioterapija u privatnim zdravstvenim ustanovama ide bez greške, cvjeta, ne čeka se, sve je dobro, a kako izgleda javni zdravstveni sustav, gdje nemamo aparata, gdje nemamo mašina, gdje su one koje imamo prastare, gdje se obavljaju javni natječaji koje, evo sad za linearne akceleratore, ja vas pozivam da pratite, dakle, ili će taj natječaj past, ili ćemo imati nefunkcionalne linearne akceleratore koje uopće neće raditi kao što bi radili, a radi se o opremi za naredna 2 desetljeća. Kad to gledate, onda je jasno da se ne radi samo o nesposobnosti vlade Andreja Plenkovića i njegovih svih redom ministara, nego da se radi o strategiji. Da se radi o strategiji upropaštavanja hrvatskog javnog zdravstvenog sustava, gdje će se zapravo hrvatska sirotinja dovesti do toga da se liječi kod svećenika, kako je njihov ministar jednom rekao, da je jedan svećenik za 20 doktora ili tako nešto, a njihovi će se ko Fukso doći i sa zaštitarima napraviti pretrag. I ako vam treba dokaz da se radi o strategiji, a ne da se radi o nesposobnosti, dovoljan dokaz je to da je jedini strateški projekt vlade Andreja Plenkovića i prve i druge privatna onkološka bolnica Medikol, čovjeka koji ima kaznenu prijavu i koji je već iz hrvatskog zdravstvenog sustava uz pomoć HDZ-a dakako izvukao više od 1 milijardu kuna za pretragu koju smo svim građanima ove zemlje mogli osigurati za 60 milijuna kuna. To je to.